Evo, a sada krećemo dalje, sve u istom tonu, dakle sport i glazba. Sada je na redu smijeh. Dakle, smijeh je lijek, rekao bi kineski Lao Tse mudrac. Smijeh je lijek. Međutim, pitanje mjere je vrhunaravno pitanje. Pitanje mjere je pitanje svih pitanja. Pogledajte kako reagiraju na jedan lijepi, normalni osmijeh ljudi kojima smeta da se neko smije, da neko vesel. Pogledajte sljedeći primjer. A samo sam mislila da se nije to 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 to. A da sad ma to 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 to. Ljudi moji, dajte tiše malo u sabor. Pa što je ovo? Pa dajte. Pa ja ne mogu vjerovati. Pa daj seks. Seks, odi po doktora. Evo. Evo, sad će doktor. Dobar dan, sad će on. De. E, dobar dan, kako ste? Gdje je, gospođa? Jel unutra u saboru? Je, unutra je. Sad ću ja to riješiti, nema problema, znaš, to ti ja riješim jednom rukom. Imao sam je već slučajeva da se neko smio bez prestanka, ja riješim i odem. Dobre, izvolite. Bebić, došao doktor. Evo doktor došao. Kada se ja bojim doktora, pa ja se ne bojim uopće injekcija. Tiše. A sada